Aleksa Nikolić, petogodišnji dječak iz Podgorice, od rođenja ima rijetku bolest bubrega, cistinuriju. Na vrijeme mu je utvrđena dijagnoza i terapija koju mora da pije cijelog života. Aleksa je, kaže njegova majka, uprkos velikim poteškoćama i 4 operacije koje je imao veliki borac. Samim tim što je od godine i 2 mjeseca do 2,5 godine imao 4 te operacije, idemo stalno na te kontrole i sad on kako je već i tomu sve malo teže pada, ali nekako se borimo, ono, gledamo da funkcionišemo s njim kao sa potpuno normalnim djetetom. On se stvarno bori, veliki je borac i na njemu ne možete baš ništa da primijetite. Aleksin otac kaže da imaju velike probleme kada je riječ o dobijanju potrebne terapije. Navodi da su od Ministarstva zdravlja dobili rješenje o nabavci lijekova, ali problemi tada počinju. Iz Fonda za zdravstveno osiguranje su ih prema njihovim riječima uputili na ministarstvo, a zatim i na Montefarm, ali lijekova i dalje nema. Jedva smo uspjeli da preživimo. Njemu sad bubreg desni, samo radi od 10 do 12%. Viraš, imamo terapiju koja nam je propisana, ali nažalost tu terapiju nama država ne može da obezbijedi da je imamo. Tako da mi imamo rješenje od Ministarstva zdravlja, su nam dali rješenje da nam oni sve to nabavljaju, međutim od toga ništa. Kako taj dan, tako dan danas. Preparat Captimer Fond za zdravstveno osiguranje odobravao je tokom 2017. godine, međutim, nakon što je urađena revizija tog lijeka prošle godine, on se našao van liste lijekova. Isključiva nadležnost kada je riječ o odobrenju nabavke lijeka Captimer je kod Ministarstva zdravlja, od kojih nismo dobili odgovor na pitanje zbog čega Aleksa i dalje nema potrebnu terapiju. Nadležnost Fonda za zdravstveno osiguranje je da obezbijedi sredstva za nabavku lijeka, a ukoliko to nije moguće iz objektivnih razloga, fond vrši refundaciju kupljenog lijeka uz dostavljeni račun, a kažu da su u slučaju porodice Nikolić uradili sve što je bilo do njih. Konzilijum ljekara Instituta za bolesti djece predlaže primjenu tog lijeka prema komisiji kliničkog centra, koja taj zahtjev prosljeđuje prema Ministarstvu zdravlja. Komisija za lijekove Ministarstva zdravlja odobrava upotrebu toga lijeka, odnosno primjenu, i šalje zahtjev prema Montefarmu za nabavku lijeka. Nakon toga Montefarm kreće u nabavku. Iz Montefarma su objasnili da lijek Captimer trenutno nije moguće nabaviti jer je deficitaran u Njemačkoj, a otežavajuća okolnost kada su u pitanju rijetke bolesti poput ove jeste da proizvođač nije imao u svom godišnjem planu prometovanje lijeka za teritoriju Crne Gore. Također naglašavaju da je neophodno da konzilijum kliničkog centra Crne Gore predloži produženje terapije i da pacijent dobije novo odobrenje s obzirom na to da je prethodno zakonski zastarjelo. Također, 2 lijeka koji su dio Aleksine terapije nije su dostupni u Crnoj Gori, pa su ih Nikolići do sada nabavljali iz apoteka u regionu, ali najveći problem je, kaže Aleksin otac, doći do lijeka Captimer koji je njihovom sinu prijeko potreban. Malo nam je taj transport problematičan, ali što ćemo, borimo se za dobrobit našeg djeteta. Captimer tablete su nam malo teža stvar, jer Captimer tablete nabavljam iz Njemačke. Što se radi o Captimer tabletama? Naš recept ne važi u Njemačku. Ako imamo neke veze, pa ako završimo recept iz Njemačke preko prijatelja, mi to dobijemo, te lijekove, kod njih je refundacija nekih 8 ili 9 eura, ne znam sad tačno. Iz Fonda za zdravstveno osiguranje pozvali su porodicu Nikolić da dođu na razgovor kako bi dobili sve potrebne informacije i uputstva i tako našli zajedničko rješenje za problem sa kojim se trenutno suočavaju.